22. lipnja, dan antifašističke borbe. Danas smo ovdje na Mirogoju, polaganjem vijenaca, ovdje kod grobnice narodnim herojima i sad ćemo krenuti prema partizanskom groblju, polaganjem vijenaca, cvijeća. Evocirat ćemo uspomenu na ljude koji su davne 1941. godine krenuli u oružanu borbu protiv nacifašističke okupacije, ali isto tako i protiv njihovih domaćih slugu. Po čemu je značajan taj dan, 22. lipnja? Zbog toga što je tad počeo organizirani oružani otpor na području tadašnje Jugoslavije, ali i prvi partizanski odred formiran u šumi Brezovica pored Siska je zapravo prva oružana antifašistička formacija na području okupirane Europe. Dakle, Europa je u to vrijeme bila u mraku nacifašističke okupacije, a ovdje na prostoru Jugoslavije, odnosno na području Hrvatske, kresnuta je iskra ustanka, pokrenut je organizirani oružani otpor nacifašističke okupacije. Tekovine antifašizma duboko su utkane u temelje ovog grada. U Drugom svjetskom ratu na strani NOB-a otprilike 50.000 Zagrepčana je sudjelovalo u borbama, od čega ih je oko 8.000 poginulo. I danas i sutra ovdje na Mirogoju, na Dotrščini i u Park šumi Brezovica kraj Siska obilježavamo dan antifašističke borbe u znak sjećanja i poštovanja prije svega na te ljude, ali i na sve ostale koji su dali svoj obol antifašizmu.